Evo, dragi moji, danas je četvrti i tek sad krećem raditi nešto u vrtu. U Petrovoj sam sobi i pokazat ću vam na šta vrt liči, onda ću vam probat pokazati tamo isto tako šta je sve za odradit. Pitanje je kad i koliko dana će mi trebati zapravo da ga dovedem u stanje u koje bih voljela. Pa krenimo. Evo, dakle, sav je u zeleno, kao što vidite, jedna, dvije, tri, četiri gredice i tu su neki drveni kasuni. Uglavnom, sve je zeleno, čak je tu i u kutu jedna, evo tu je isto jedna ovako gredica ide, koja je sva zelena. Sve staze, ok, ova tu je normalno, tu smo stavili neku piljevinu. Evo, ovaj dio je čisti, ali recimo ovu stazicu uopće ne vidite, ovu stazicu skoro pa ne vidite. Obrasla je, hrpetina je trave za počupat. Vidjet ćemo koliko će nam trebati. Dakle, sve gredice su obrasle, tu isto nema ništa, nego je bilo malo manje obraslo jer je imala više malča od slame, ali zbog mačaka sam ju pokrila sa ovom mrežom. Ova je bila jako obrasla pa nije trebalo. Ova tu je bila pokrivena sa ovim zimskim kao koprenom. Tu je trebao biti špinat koji je vrlo bio mali, nikakav, nisam zalijevala. Neka mala salata, tu je par radića. Međutim, ono, sve je to bilo nešto jako malo. Tako da ove zime gotovo pa nisam bila uopće u njemu i nije bio produktivan. Evo ga, moja jama, pomoćnik, frajerica. Dakle, tu je bila jedna cijetna gredica, ostali su stari suncokreti, ali ima tu dosta lukovica koje sam posadila, pa vidit ćemo kako će one uspjet. I tu imamo onda razne, ova tu gredica, kasun, nemam pojma, možda ću je pustit, neću, ali evo, to je prilično zapušteno, zarašteno, sve treba nešto na novo posijat, sve maknut. Ovu pergolicu mislim maknut. Tu neka, to je sve isklepano, to smo Petar i ja od nekih materijala koje imamo. Mislim maknuti ove tu bokseve. I tu bih čak voljela da bude jedna pozicija za stol u vrtu. Tu su bile maline, ali jako loše se ponijelo to tu. Tako da to ćemo isto ukloniti. Mislim da ću se prvenstveno sada baviti uklanjanjem. Tamo dole moramo napraviti ogradu da nam maša ne padne. To smo već lani pomicali ovaj kasun da moramo napraviti. Evo, tu smo stavili otprilike ove stupove, ali treba ih betonirati. Treba napraviti u ogradu. Komposter koji na kraju nisam baš koristila. Dole isto sve zarašteno. I hrpetina posla. Biljčice neke su mi preživile u plasteniku, sad sam otvorila malo da dobiju zraka. Evo, tu su mi te neke trajnice koje treba razrijediti. I onda lagano ćemo tu početi stavljati presadnice. I malo bih lijepo voljela to još malo bolje organizirati. Ok, ono što sam uspjela napraviti je očistiti ovdje malo ovo suho i maknuti neke palice. Ovu sam gredicu isto tako prilično očistila i stavila na nju ovu mrežu protiv mačaka. Tu nisam ništa posebno radila, malo sam tamo uklonila neke suhe grane od suncokreta. Ista stvar je bila i ovdje, na ovom lijepom malom okrugljaku, kako ja ga volim zvati. I onda sam posijala tu, kako se zovu, slatki grašak. Evo, tu ću staviti točno o čemu se radi. To je vrsta koju sam uzela. To sam naručila sjeme. Ne znam točno kako se zove, onaj bazi, a naručila sam sjeme, negdje sam ga našla, nizozemsko je, ali nije točno ta stranica, nego neka druga koja ima hrpetinu takvih stvari različitih. Evo, to bi trebalo, dakle, se tu verati po ovim stupovima od trstike. Zatim sam, dakle, uklonila onu, kako
kako bih rekli, kupolicu malu, presložila neke tamo sve te neke stvari koje mi ne trebaju, lonce, neke te umrle biljke koje su bile u loncima. I to je to, nije nešto puno, ali onako 2 sata sam potrošila, malo sam tu pljevila, ali ono iskreno, toliko je toga za napraviti da ne znam gdje početi. Da, toliko je toga za napravi da ono, trebalo mi neko vrijeme da se to malo vrtim u krug. I to je tako kad zapustite nešto duže vrijeme. Još ću zaliti biljčice u ovom plasteniku, ali vidim da dobro napreduju. Ove breskvice koje sam dobila iz sjemena, evo sad im bi druga godina i sve su dobile listiće, tako da očito su preživile, iako ih stvarno sam ih zalila, možda čak i po 2 mjeseca je znalo traja tu da ih nisam zalila, tako da ono, evo dokaz svima da možemo i mi ovaj, takozvani lijeni vrtlari imati uspjeha u tako nečem. Vidi, imaju listiće, sve, pa čak i ova koju sam mislila da stvarno neće preživjeti, gledajte kako je ovo suho. To ću sad sve zalit, malo ću im dodat možda neke zemljice i sve to moram malo više sada paziti i mazit i vidit gdje ću ih. To su heucere i dosta su guste, to je stvarno tu već jedno 3 godine i nikako da to presađujem. Neke sam podijelila moje prijateljici Irini. Ovo nemam pojma da li je preživjelo, ali srećem, imam toliko puno primjeraka da ću ih uspjet presadit i dobit. Ovo mi je prijateljica sačuvala i ovo moram u kameni zid koji tu opasuje vrt staviti i budu lijepi ljubičasto plavkasti onako cvjetići. Evo, na primjer, vidi, ovdje se sve nešto rasadilo, nemam pojma kakvu zemlju sam tu očito stavila neku za ovu breskvicu. Svašta je tu došlo oko nje. I to je to. Evo, za sada bi to bilo to, neću posebno nešto dugo duljiti. Htjela sam reći da se svima malo desi da zapuste vrt. Iako sam već jedan video imala tako da ono, u sred vrtne sezone nešto zapuštem vrt pred 2 godine i zbilje je tako. Pitam se kako će biti ova sezona, ali evo, ako ništa drugo, daćemo se od sebe, igrat se malo. Ovaj vrt smo za ovu sezonu namijenili da bude da ima više cvijeća, malo manje povrća. Tako da vidit ćemo da li će mi to uspjeti. Dosta toga bih htjela ukloniti. Naprimjer, one drvene, kako sam spomenula na početku, one drvene kasune tu na sredini, nastaviti jedan lijepi stol, da imamo onako, čak i na večer tu bude super rasvjeta sa ulice. Onako baš neka žućkasta i baš bude fora, romantično, u toplim ljetnim večerima. Tako da svakako bih voljela tu neku varijantu stol u vrtu imati ove godine tu. Sa pregoš cvijeća, lijepih mirisnih nota i malo manje brige oko povrća, rajčica i tako neke stvari. Baš bih voljela da bude onako cvjetna oaza u gradu i tako kad ljudi prolaze da baš bude onako fora. Tako da, evo, voljela bih čuti šta je vama u planu ove godine. Ja svake godine mijenjam vrt, tako da nije to ništa čudno i svaki put me neka nova knjiga inspirira ili časopis. Sva sreća, pa je stvarno, ja smatram vrt kao neko platno, ono, platno koje svaki put, svake sezone iznova bijelo koje onda odradimo kako želimo. Evo, želim vam ugodan nastavak dana i prljave prstiće uskoro u sezoni i vidimo se opet. Ciao.